They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high. Jesen u Ever After školi. Vrijeme je za jesenski sajam slastica kulinarskog odsjeka. Slastice i slatkiši! Samo navalite! Sve ide u dobrotvorne svrhe! Ponestalo nam je kućica od paprenjaka, ali nije nam ponestalo kupaca. Nije li ovo savršeno? Mogla bih gledati nastavu kulinarstva cijeli dan. Kako uredno, kako učinkovito. Prekrasan prizor. Treba nam još! Savršeno, nesavršeno. Upravo tako. Ovo je za godišnjak. Da nas ljudi pamte ovako. Da, zanimljivo. Rasprodaja kolača, gore im treba još paprenjaka već čas! Ali imamo još samo jedan. Imam ideju. Čarolija kopiranja. Kako možemo pomoći bez da koristimo čaroliju od Raven? Ništa osobno, ali nisu ti čari baš uvijek, znaš... Sigurne. Hej, ja to mogu. Dobro, ja to ipak ne mogu. Ne smijemo dopustiti nered u kuhinji. Ako ste ovdje, morate pomoći. Paprenjaci, paprenjaci, paprenjaci! Ovo je bio najuspješniji sajam ikada i zauvijek. No, tek je početak razmirica između Apple i Raven u vezi godišnjaka.